Dragi moji, u današnjem videu pokazat ću vam kako i vi možete napraviti ovakvu jednu vješalicu koja će nadživiti vas i vašu djecu i vjerojatno vam od djece djecu. Diamonds are forever, ali Boga mi je i ova vješalica. Ako ste bili znači, žrtva hrvatskog školskog sustava, ako ste išli u srednju školu, strukovnu ili tehničku, vjerojatno se sjećate ovakvih vješalica. Vjerojatno se sjećate tupih pila i još tupih turpija. I kako smo svi fino turpijali i turpijali i pilali i pilali i pilali. Jer ipak ne možeš djeci od 14 godina dati brusilicu, bilo bi više prsti u popodu nego na ruci. Pa eto tako da nešto naučimo, dali su nam te turpije i pile, pokazali nam pravilno kako stojite i turpijaj omladino. Znači, našao sam ovaj nacrt, probudilo je uspomene. Vjerojatno kod vas će probuditi PTSP uspavani kad vidite ovakvu vješalicu. Ali eto, znači, kvalitetne su što je, je. Pa da vam pokažem kako se rade. Za ovu vješalicu treba će vam traka 60 mm širine, 5 mm debela, dužina će biti sve ukupna 175 mm, odrežite malo više ili još bolje koristite cijelu dužinu trake dok ne označite znači, sve potrebne mjere, a zatim poslije možete ispiliti. Znači prva i glavna i osnovna stvar je po sredini trake povući crtu. Kad ste povukli crtu, znači po sredini, dodajte još jednu pod 90 stupnjeva, 50 mm širine. Evo, ovdje vidimo. Malo ćemo zumirati Tako. 50 mm širine, znači sa svake strane e, označite 5 mm ovako. Znači, ovaj ovdje mjera je 50 mm od tu do tu. I označite znači, sredinu od tih 5 mm, znači 2,5. To će vam služiti za ovdje za obliti ovaj dio vješalice. Uzmete u šestar i označite znači, 5 mm, napravite polukrug. Kad ste to napravili, 40 mm od kraja povucite još jednu crtu po 90 znači to će vam biti ovaj ovdje dio poslije ćete po toj crti znači iskriviti ovu vješalicu zatim od naše crte glavne od 50 mm povucite 60 mm još jednu crtu to je crta za rupe. Kad ste to napravili, od naše središnje crte odmaknite se 6 mm na svaku stranu, zatočkajte znači centar i probušite rupu od 5 mm i zatim upustite sa svrdlom od 10 mm. Dodajte još 18 mm za ovu našu treću rupu Znači od ove donje crte a, povucite, od ove tu crte povucite 50 mm gore, još jednu crtu, to je crta znači za krivljenje. Kad ste to napravili, a, od te crte ovdje povucite još jednu crtu koja će biti 60 mm, znači ona će biti ovako ovdje, to je isto crta s kojom ćete E, Pomoći koje ćete kriviti znači u našu vješalicu. E, zatim od te crte od 60 dodajte još 15 mm i potegnite znači još jednu crtu. E, 5 mm od kraja od te crte znači zatočkajte, odnosno ne morate zatočkati, ali potegnete liniju znači odavde do 50 mm ove ovdje naše crte i dobit ćete ovaj ovdje dio, odnosno ovaj ovdje dio. Kad ste to napravili, znači sredina je tu, zatočkate 10 mm promjer polukružnica, to vam je ovaj ovdje dio i to je to. Sad malo u krivljenju, iskreno ne znam kakvi su bili procese, znači kojim redosljedom je to išlo, ipak je to bilo prije 15 godina. Znam da smo za ovaj ovdje dio koristili 3 četvrtine vodovodnu cijev. Znači, to je taj radijus. To se znači bilo uhvatilo u škrip ovako znači među čeljusti zatim smo stavili gore vodovodnu cijev i uhvatili smo znači sa dvije stege tu cijev znači unutarnji promjer cijevi i ovaj ovdje, ovdje je krak nazovimo to tako i zatim smo čekićem mlatili po ovim gore krakovima znači idete odavde i mlatite znači ako je to ravno stajalo ovako Znači nemojte tući na vrhu, nego dolje na dnu. Znači idete polako, mlatite, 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 dok ne dobijete ovaj radijus. To je tako bilo. Uh, nisam siguran, mislim da se ovaj radijus ovdje prvi krivi. Ako se ne varam, to je bilo pod nekih, samo malo sad ćemo vidjeti, baš me zanima koliko je to stupnjeva. Čekaj. Znači, to je pod, sam mislim, negdje 45 stupnjeva, ili tako? Da. To je trebalo biti oko 45 stupnjeva, znači ovaj komad se krivi. Ajmo vidjeti još jedno. Samo malo. Da, negdje oko 40... 45 stupnjeva bi to bilo. Dobro, znači, iskrivite njega na 45. Od prilike nije ovo precizno rađeno, mislim, ipak je ovo radio 14-godišnji mulac. Ali, dobro, znači, vjerojatno njega prvo iskrivite, zatim uhvatite u škrip na ovu našu crtu ovdje. Znači, tu će vam ispod biti rupe 3. Ova vješalica to nema. Nije do kraja dovršena, i znači onda udarite isto pod nekih koliko je ovo. A isto oko 40-45 stupnjeva negdje otprilike. prilike. Evo tu je na mjeri bilo naznačeno znači 40 milimetara, znači od ove odje plohe. Znači odade do tu je trebalo biti 40 mm. Samo malo, malo, mi je nezgodno. Evo. Znači, to je to. Dobro, ovaj 35, ali nisu savršeno krivljene. Ipak sto to radila djeca. Eto, predlažem vam da prvo napravite znači, jednu maketu, jedan model od kartona. Prije nego što ovo idete kriviti, stavite u škrip i onda pogledajte taj redoslijed operacija, zbilja se ne mogu sjetiti, bilo je davno. Pa eto, toliko od mene u današnjem videu. Do sljedećeg videa, pozdrav!